I dobrodošli u Toyotin salon gdje ćemo vam danas predstaviti sve detalje nove generacije modela RAV4. Upravo je s ovim modelom Toyota prije više od četvrt stoljeća izumila segment SUV vozila, a zanimljivo je samo ime. RAV je zapravo kratica za Recreational Active Vehicle, što na hrvatskom znači rekreativno aktivno vozilo s pogonom na 4 kotača. Dosad je prodano više od 10 milijuna primjeraka diljem svijeta, a sada je ispred nas peta generacija moćnog SUV-a. Automobil se vozi na Toyotinoj novoj globalnoj platformi, što u prijevodu znači uštede na težini, ali i još bolje vozne karakteristike od prethodnika, u što ćete se moći uvjeriti kada odete na testnu vožnju u vama najbliži Toyotin salon. Vizualno automobil izgleda moćno i snažno. Na prednjem dijelu tako se ističe masivna maska u dvije razine, gornja nešto uža i donja nešto šira. Tu je i aluminijska letvica koja ne samo da izgleda odlično, nego i štiti automobil od oštećenja. Odlična vijest za sve kupce je da nova svjetla standardno dolaze u LED tehnologiji. To u prijevodu znači bolju vidljivost, ali i uštede po pitanju potrošnje energije. Dakle, odnaprijed jako upečatljiv izgled i vrlo lako ćete primijetiti novi RAV4 na ulici. A idemo sada pogledati kako automobil izgleda sa boka. Ovdje će vam odmah u oči upasti ovi naglašeni lukovi kotača heksagonalnog oblika koji definitivno daju robusnost ovom modelu. Ako želite više šminkarski nastup, oni mogu biti i sjajno crni. Ovdje ih vidite u plastičnoj varijanti, a sjajno crni dolaze uz paket opreme Style. Iz ovog kuta također automobil izgleda moćno i agresivno. Dug je 4 metra i 60 cm, a međuosovinski razmak je u odnosu na prethodnika narastao za 30 mm, što u prijevodu znači da će biti više prostora za putnike u kabini. Uz to podnica je nešto udaljenija od tla, a tu su i kraći prevjesi, pa će ovaj model biti još sposobniji na neprohodnim putevima. A idemo sada pogledati stražnji kraj. On vizualno definitivno prati ostatak ovog automobila, tako imamo horizontalna LED svjetla i još jednom LED tehnologija kao standard na svim razinama opremljenosti, a za eleganciju se ovdje brine ova letvica koja povezuje stražnja svjetla. Za sportski dojam brine se spoiler koji se nalazi ovdje, ali također i pravi nastavci ispušnog sustava. Stražnji odbojnik je masivan, kakav možete i očekivati od ovakvog modela, a idemo sada zaviriti u prtljažnik. Dakle, on je automatski i zadovoljit će definitivno svačije potrebe. Naime, ovdje je 580 litara, što je 80 litara više nego kod prethodnika. Uz to moguće je preklapati sjedala, tada dobivate potpuno ravnu podnicu i 1690 litara prtljažnog prostora. A još jedna zanimljivost je da ćete u takvoj varijanti moći unutra staviti čak i brdski bicikl sa 29-inčnim kotačima bez da morate skidati prednji kotač. A uz to prtljažnik skriva i neke zgodne funkcije, poput recimo 12-voltnog utikača i ovog svjetla ovdje. Tu su i dodatni pretinci, tako da će stvarno svi biti zadovoljni. Rezervni kotač u pravim dimenzijama je također ovdje. A kada želite zatvoriti prtljažnik, dovoljno je samo pritisnuti ovaj prekidač i Toyota će sve to odraditi za vas. A sada kada smo vidjeli automobil izvana, kada smo vidjeli prtljažnik, vrijeme je da zavirimo u unutrašnjost. A ulazak je pritom iznimno jednostavan. Dakle, automobil je sada zaključan, ovdje imamo ključ, stavit ćemo ga u džep, približit ćemo se i automatski se automobil otključava budući da je detektirao da je ključ kod nas. Ovdje nas dočekuju odlični materijali, ovdje imamo kožu sa šivanim koncem, zatim lijepo dizajnirane elemente. Jedan cool detalj koji daje dah avanturizma su ove široke kvake sa gumenim obrubom zbog boljeg zahvata. Zatim sjedala su novo dizajnirana s ciljem da budu što udobnija na dužim vožnjama, ali i da odlično drže vozača i suvozača u svojim pozicijama. Ona mogu doći u različitim kombinacijama od tkanine, od kombinacije alkantare i kože ili od kože prema željama kupaca, naravno u različitim bojama. A idemo sada pogledati kako to izgleda iz perspektive vozača. U novom RAV4 sjedi se povišeno što vam daje odličan osjećaj sigurnosti, a uz to je ulazak i izlazak iz automobila maksimalno pojednostavljen. Automobil se pali pritiskom na tipu Power koja se nalazi ovdje. Ispred nas se nalazi multifunkcijski upravljač koji se može podešavati po visini, ali i po dubini. Na njemu imamo i određene prekidače za najvažnije funkcije, primjerice za sustave sigurnosti, ali i recimo za razinu glasnoće.
Brojčanik je kombinacija digitalnog i analognog, odnosno kao što možete vidjeti bočni dijelovi su analogni, dok na sredini dominira 7-inčni zaslon koji se može zapravo i kontrolirati, odnosno na njemu možete imati različite prikaze i različite funkcije i informacije o samoj vožnji. On također može mijenjati i boju kada mijenjate način rada motora. U Eco modu je dakle zelen, dok u Sport modu naravno imamo dominantnu crvenu boju. A središnjim dijelom dominira 8-inčni zaslon koji je osjetljiv na dodir, ali on ima i ove prekidače. Oni služe kao svojevrsne prečice prema najbitnijim funkcijama i to je odlično, budući da ćete na taj način vrlo jednostavno doći do bilo koje funkcije koju želite bez da skidate pogled s ceste, što je uvijek naravno najbitnije i to su upravo imali na umu dizajneri iz Toyote. A vrlo je jednostavno rukovanje i klimom, budući se sve kontrolira putem ovih prekidača ovdje, ali i ovih tu robusnih gumenih prekidača kojima mijenjate temperaturu i koji idu u skladu sa ostatkom ovog modela, a posebno sa ovim kvakama koje smo dakle već spomenuli. Materijali na kontrolnoj ploči pritom su na zavidnoj razini, mekani su na dodir, a dizajnerski uzorak heksagona se izvana prenosi i unutrašnjost Toyota RAV4. Naći ćemo ih na vidljivim mjestima kao što je oblik središnje konzole, ručice CVT mjenjača i otvora za prozračivanje. Dizajneri dakle za svoju dosljednost svakako zaslužuju pohvale. Automobil je također praktičan, pa tako uz dvostruki držač za čaše diljem automobila nailazimo na različita mjesta za odlaganje stvari. Na vrhu središnjeg grebena moguće je bežično puniti mobitel, a kada smo kod mobitela uparivanje je moguće putem Apple CarPlaya i Android Auta, a tu je i aplikacija MyT koja vam omogućava komunikaciju s vašim automobilom ma gdje god vi bili. Možete planirati putovanja, namještati navigaciju od kuće, locirati svoj parkirani automobil, pa čak i primati obavijesti o redovnim servisima. Osim toga, aplikacija djeluje i kao dnevnik podataka o automobilu, što omogućava pozivanje povijesnih podataka, uključujući brzinu, ubrzanje i prijeđenu kilometražu radi praktične analize načina vožnje. A idemo sada zaviriti na stražnju klupu. A veći međuosovinski razmak koji smo već spomenuli osigurava mnoštvo prostora na stražnjoj klupi kao što možete vidjeti, a za potpuni ugođaj brinu se ovi otvori za prozračivanje, ali i USB utičnice. Uz to moguće je i imati ovaj središnji naslon za ruku koji ima pritom i držače za čaše. A sada je vrijeme da vidimo što to RAV4 nudi ispod poklopca motora. Dakle, kupci mogu birati između benzinca ili hibrida. Benzinac je 2-litreni snage 175 konja i dolazi sa ručnim ili opcijski sa CVT mjenjačem. Pogon pritom može biti prednji ili na sve kotače. Ipak, svi oni koji žele spoj vrhunskih performansi i štedljivosti odabrat će hibridnu verziju. Riječ je o naprednom 2,5 litrnom hibridu koji broji 218 konjskih snaga, odnosno 222 konjske snage kada se uzme verzija s pogonom na sve kotače. Hibrid pritom serijski dolazi sa CVT mjenjačem, a ističe se iznimno niskom potrošnjom od oko 4,5 litre mješovite vožnje. Toyotu oduvijek vežemo i uz pojam kvalitete i dugotrajnosti, pa se tako nudi standardno do 10 godina jamstva za hibridnu bateriju. Spomenimo i da je Toyota Safety Sense sustav standardna oprema u svim RAV4 modelima, a uključuje funkcije poput prepoznavanja mogućnosti sudara, prepoznavanja pješaka noću, adaptivni tempomat i funkciju praćenja kolničkih traka. Na Euro NCAP testiranju novi RAV4 osvojio je maksimalnih 5 zvjezdica za sigurnost. Najnoviju generaciju Toyota RAV4 tako možemo opisati kao vrhunsku nadogradnju onoga što je kupce zadnjih gotovo 27 godina oduševljavalo kod svih generacija ovog modela. I to bi u principu bilo to. Za sve dodatne detalje možete nazvati Toyotine prodajne savjetnike ili posjetiti vama najbliži Toyotin salon. Vidimo se!